Dragi prijatelji, u ovom videu želim da vam pokažem kako da napravite ove predivne ružice, crvene i zelene. Ja ih pravim za slave ili kada mi dođu gosti, za praznike, recimo sada sam pravila ovih dana i verujte mi, moji gosti su uvek u šoku kada vide kako to divno izgleda, kako se lepo servira i kako je ukusno. Drugo, sviđa mi se što je ovo mrsno, sa mesom se znači pravi, pogledajte recept u produžetku. Ono što vam je potrebno to je 100 ml mleka, jedno jaje, jedna kaščica soli i to se onako lepo promeša, ništa posebno, samo se to sjedini i doda se boja onako kako želite da vam ružice budu. Nastavlja se sa mućenjem, da se boja sjedini, da se dobije jedna lepa masa i doda se onda 300 grama brašna. Ako se desi da vam je testo jako mekano, vi možete da dodate još malo brašna jer sve zavisi kakvo je brašno i koliko upija vlagu. U principu dobit ćete jedno glatko testo, evo ovako, koje se ne lepi za ruke i koje, eto, ima takvu jednu čvrstinu. Ovo testo uvijete u foliju i ostavite da se odmori jedno određeno vreme. Ja sam, kao što vidite, pravila crvene i zelene. Može samo jedna boja, može bilo koja boja. Uglavnom, kada se odmori, evo vidite, stavi se, tako izgleda, stavi se malo brašna odozdo i odozgo i treba da se razvuče jedna tanka kora. I to tanka, jako tanka kora. Možda samo par milimetra, 2 milimetra, 3, znači tanka kora, vidjet ćete kakva je moja. I evo, to je postupak, ja sam počela da razvijam kore, ali sam odlučila da napravim fil za filovanje. Potreban je jedan krompir, mnogo sitno i secka na rende, ali ne onaj deblji, nego sitno, 100 grama, znači jedan krompir, 100 grama mlevenog mesa, jedna kaščica začina i ovo je jedna kaščica, recimo ja imam to miksano biljke neke, recimo ruzmarin ili šta god. I evo ovako izgleda sada, pošto sam napravila fil, ovako izgleda sada to testo razvučeno u koru i onda sam ja ovako krugove izvukla. Iz toga ovo su veći, a pravila sam i manje. Znači, možete veće, možete manje, od toga zavisi kakve će da vam budu ruže. Ovo što ostane testo može ponovo da se razvuče i evo kako izgledaju moji krugovi. Kao što vidite, tanki su i onda sam stavila u sredinu fil koji smo napravili prethodno i evo način, ovo je najvažnije kako da napravite ruže. Znači, testo je slano, fil je slan takođe od mesa i krompira i evo pogledajte kako da napravite predivne ružice, predjelo za slave, za bilo koju priliku ako želite da nekog iznenadite. Znači, gosti će vam biti stvarno šokirani, iznenađeni, pogotovo izgledom, a i ukusom. Evo vidite, jedna ružica i samo pogledajte dalje postupak kako se pravi. Verujem da ćete sami uživati u tome, ja uvek uživam kada ovo pravim i baš volim da pravim, iskreno da vam kažem, a nadam se da ćete vi uživati u tome. Znači, važno je da se lepo ovako preklopi i onda se uvije ružica. Malo se ove peteljke razvuku. Uglavnom, stvarno, evo pogledajte, veličanstveno izgleda. I tako dalje, sve dok ne istrošite vaše testo. Ja sam probala ove ružice da filujem i sa sirom, ali verujte mi da nije, meni se bar kad nije dopalo, jer nekako sa mesom i miriše na ove biljke i to je fantastično, recimo može ruzmarin, može bilo šta vi volite od začina. Ja imam to miksano, neke miksane biljke, mix herb i onda to stavim, jednu kaščicu, evo vidite. predivne, predivne, zelene. Naravno mogu biti, vidjet ćete, moje su i crvene. I evo vidite. Ja sam pravila i ovako manje i veće, zavisi kolike kolotove napravite. Takve će vam biti ruže, znači možete kako vi želite. Probala sam jedne i druge da pravim i stvarno su prelepe i jedne i druge. Nema uopšte razlike, sem što su veće i manje, jel? A inače su lepe i jedne i druge i gosti su stvarno oduševljeni svi i sa jednim i sa drugim ružicama. Kada smo ih ovako napravili, stavimo u ovu rupičastu činiju. Verovatno svi vi imate nešto slično u što možda stavite. Odozdu ih samo malo uljem pomažemo. Evo vidite, samo malo i stavimo u rupičastu činiju. Ja sam ovdje pola mase stavila jer sam pola koristila za nešto drugo kasnije. I evo stavila sam na šporet, poklopila da se kuvaju na pari. Trebalo da bude onako srednja temperatura, mada ne smeta da bude i jača, jer ništa se ne dešava posebno, ali otprilike jedno pola sata treba da stoji da se kuva. Vi možda probate pa da vidite i dalje. I evo kada su gotove, ja ih probam recimo da vidim i onda sam ih stavila pored ovih crvenih koje sam prethodno napravila i ceo video o crvenim ružama imate na moj drugi YouTube kanal Luna. Pa možete da pogledate. Evo sada sam ovde stavila i ove sam spremala. Zato vam kažem, iskoristila sam drugu polovinu zelene da bih pomešala. Pa sam koristila pola crvene, pola zelene da bih pravila ovako šarene. Čisto sam probala da vidim kako izgleda. Kako god da želite može da se kombinuje i druge boje. Ali su, evo kao što vidite, stvarno prelepe. Kada sam ja to postavila na sto, kada su nam bili gosti, mislim, ljudi nisu mogli da veruju šta je to. To je kao cveće da ste stavili. Evo sada ću da vam pokažem i kako izgledaju kada se iseku. Lako se seku i unutra je fil. Mekane su. Ne moraju da se seku, mogu da se odmah jedu ovako, ali ja sam ih isekla. Da vam pokažem, evo i zelena, da vidite kako je lepo kada se seče i vidi se fil lepo kroz nju. Evo, može da se stavi majonez ili neki drugi sos pa da se one umaču u taj sos i da se tako jedu. Evo su ove crveno-zelene takođe. Tako da probajte pa napišite nam kako vam se sviđaju, kako su vama ispale. Veliki pozdrav!